Dobili smo znači zahtjeve da se poznata grobna mjesta u Republici Hrvatskoj ekshumiraju i ono što smo dobili uvjeravanje da će znači u zapadnoj Slavoniji biti nastavljeno znači ekshumacije. Neki princip koji bi trebao da bude princip oko kojega mislim da mi sada sve manje imamo spora da regionalno počinjemo da rešavamo te probleme. To je nešto što će doneti na efikasnosti i na boljem procentu identifikacija. Za nas najvažnije je pitanje masovnih i pojedinačnih grobišta na ranije okupiranim područjima Republike Hrvatske, za koje, dakle, inzistiramo da dobijemo podatke. Dakako da će takav podatak doprinijeti ogromnom broju riješenih slučajeva nestalih osoba, ali i obostrano. Ja sam optimista u ovom procesu.